Evo jedan dosta kratki video, minutica, dvije vremena, tema je Dogecoin, jedan jako zanimljiv podatak koji je procurio jučer, mnogi su ga prenijeli, ne znam da li vi znate ovaj podatak i da li na tragu ovog podatka i ove vijesti, da li Dogecoin može opet lagano krenuti gore, da li možemo hvatati ovdje sa 0.09, znači treba nam svega 18 centi cijena da bi mi hvatali X2, mi volimo na ovom kanalu uhvatiti X2 i onda se povući iz projekta. Dobrodošli, tako da dobrodošli na ovaj kanal Kripto teme. Ako pratite Kripto teme i kriptovalute, ljudi, slobodno se dolje pretplatite na ovaj kanal, uključite to zvonce i uvijek ćete dobiti informaciju na vaš mobitel kad izađe novi video. Isto tako, ako želite još više ovakvog sadržaja, slobodno tu dolje kliknite like, puno ćete mi pomoći u razvoju ovog kanala i naravno ako još nemate akaunt na mjenjačnici Kriptomat, link za 20 eura bonusa vam je u opisu ovog videa, iskoristite slobodno. I već sam rekao u prijašnjem videu, svi vi koje zanima ekstra prihod, 10% mjesečno, 61 isplata u nedjelju, Validus organizira veliki, veliki event u Zagrebu, dolaze svi vlasnici kompanije, svi najjači ljudi, imate besplatne ulaznice dolje u opisu ovog videa. Inače, ulaznica je 500 kuna, ja ću vam dati besplatne ulaznice kogod želi, kogod ima vremena možda u nedjelju doći do Antunovića popodne u 5 sati, slobodno u opis. A mi idemo sad na Dogecoin. Što je to jako zanimljivo što je vezano za Dogecoin i zašto ja mislim nekako da bi ova ovdje donja granica možda čak mogla ostati donja. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet, vi uvijek morate za sebe donijeti vaše vlastite odluke na osnovu vaših vlastitih promišljanja, međutim ja ću reći zašto ja osobno mislim da na tragu ovih vijesti nešto bi se moglo možda događati u buduće sa ovim projektom. Naime, jučer je Vitalik Buterin, svi vi koji znate, koji pratite kripto svijet, kriptovalute i cijelu ovu priču, pogotovo Ethereum, e onda znate ko je Vitalik Buterin, čovjek koji stoji iza Ethereuma. Procurio je podatak, jučer je poslao Dogecoin fondaciji, znači ekipi koja stoji trenutno iza Dogecoina, koji kreiraju cijelu tu politiku oko Dogea. On je njima poslao 500 Ethereuma kao jednu donaciju, to vam je znači $1 milijun. Zašto bi Vitalik Buterin uplatio Dogecoinu $1 milijun? To je sad pitanje. Ono što znamo je da je Vitalik Buterin također u tom odboru Dogecoina, to je već velika vijest za Dogecoin. Elon Musk je poslao svog obiteljskog, znači ne savjetnika, nego čovjeka koji vodi njegov obiteljski ured, znači prvu osobu od povjerenja, osobu od najvećeg povjerenja. Ta osoba i Vitalik Buterin su zajedno u ovom odboru i sada je Vitalik poslao $1 milijun za nove ideje, za nove projekte, za sve ono što im je potrebno da bi financirali developere, nemam pojma što sve ne. U svakom slučaju, jako, jako zanimljiva informacija i jednostavno ispratite Doge. Ne zbog ovoga, pazite, ne zbog ovoga da mi sad kažemo idemo sad na ovoj ovdje cijeni od 0.09, sad će on ići na svoj all time high, nadmašit će ovaj tu rezultat. To me ne zanima. To me ne zanima, niti to tražim ovdje. Ono što ja ovdje tražim i ono što ja ovdje čekam je ova cijena. Znači, sa 0.09 neka ode na samo 18 centi. Mi smo tu na X2 bježimo. Pogledajte još videa ovdje na kanalu, nemojte što propustiti. Dajte jedan like, pretplatite se i vidimo se u sljedećem videu.